Zbog jednog glasa razlike, Centralna izborna komisija Bosne i Hercegovine donijela je naredbu o ponovnom brojanju glasova u izbornoj jedinici Bosanski Petrovac. A ko će biti novi gradonačelnik Sarajeva, pitanje je koje se nametnulo odmah nakon završetka lokalnih izbora. Stanje na terenu govori da identičan broj vijećnika u četiri općinska vijeća daju dva bloka stranaka. I jedna i druga strana smatra da će imati svog gradonačelnika, ali još je previše nepoznanica da bi se mogao potvrditi njihov optimizam. Ono što je jedino sigurno jeste formiranje općinskog vijeća Novi Grad. Za ostale tri općine previše je neraščišćenih računa u unutar trojke. Situacija u Novom Gradu je jasna. Komotnu većinu za formiranje vijeća imaju SBiH, SDA i DF. U Novom Sarajevu situacija je još neizvjesna. Trojka ima 15 od potrebnih 16 vijećnika za formiranje većine, no prema informacijama s terena, pojedini NIP-ovi vijećnici neće podržati rad Benjamine Karić. U općini Centar većinu na papiru sa 18 od 31 vijećnika ima trojka. No veliki je upitnik, hoće li NIP sa Jasminom Ademovićem željeti u koaliciju sa našom strankom? U općini Stari Grad DF je do sada bio priklonjen trojki. Podržali su i SDP ovoga kandidata za načelnika Irfana Čengića. Ukoliko nastavi praksu, a velike su šanse za to, ovdje je stvar vrlo jasna. Mi ćemo znači nastaviti, mislim, sad prvi put podržavati ovoga Irfana Čengića i biti dio većine u Starom Gradu. Uopštini to nije upitno. Sve ostalo bi bila izdaja glasača koju smo dali podršku u toj čitavoj priči. Znači, to je sigurno. A ko će biti kandidat, to ne znam, za gradonačelnika, ja ću biti zagovornik da DF da kandidata za gradonačelnika, ako bude DF imao kapaciteta ikako u gradskom vijeću. Kada se izračunaju svi ukupni osvojeni mandati, trojka ima 59 vijećnika. SDA, DF i SBiH imaju 59 vijećnika. Formiranje gradskog vijeća radi se na način da svako općinsko vijeće delegira po 7 vijećnika. Zato je važno imati većinu u vijeću. Od ukupno 28 gradskih vijećnika, 13 je Bošnjaka, po 6 Hrvata i Srba i 3 iz reda ostalih. Gradonačelnik je onaj koji u prvom krugu osvoji minimalno 15 glasova. Ukoliko ne, u drugom krugu učestvuju dva kandidata sa najviše glasova. U trećem krugu, ako je rezultat neriješen, gradonačelnik se bira žrijebanjem. Pošto je izbor gradonačelnika takva stvar koja je nepojmljiva u svijetu nigdje, onda se to komplikuje u smislu da se prilikom odabira u gradskim vijećima, u općinskim vijećima delegat za gradska vijeća, tada se rade matematike, onda Konaković misli tim nekim prevarama da dobije više gradskih vijećnika, međutim neće uspjeti. Tako da otprilike u najgorem slučaju 14-14, pa ćemo vidjeti šta će biti. Upravo se Kapidžić pominje kao jedan od kandidata za gradonačelnika. Podršku mu daju iz Stranke za Bosnu i Hercegovinu. Normalno da će se pristupiti na neki drugi način, da se oni pokušaju da sklonije sa pozicije, sa vlasti, jer je sasvim evidentno da građani nisu zadovoljni njihovim političkim djelovanjem. Pored toga što nisu građani zadovoljni, nismo ni mi kao opozicija. I na taj način, evo, mogu da kažem da se sada pokušava da postigne jedna vrsta dogovora koja treba da urodi plodom i da da za rezultat u konačnici da stranke trojke ne budu vlast na nivou grada. Nijedna ni druga strana sa sigurnošću ne može reći ko će biti novi gradonačelnik Sarajeva. Previše je nepoznatih činjenica koje bi u ovom trenutku dale konačan odgovor, a još manje optimizma da bi se to moglo desiti u skorijoj budućnosti. S jedne strane, predsjednik NIP-a tvrdi da će upravo njegova stranka predložiti gradonačelnika, no pitanje je da li će na to pristati SDP koji je ostvario mnogo bolji rezultat, a pritom uzevši u obzir i politički pad NIP-a.